Ni loše vrijeme nije spriječilo Ligu protiv raka Osijek i Nastavni zavod za javno zdravstvo Osječko-baranjske županije da na glavnom Osječkom trgu obilježe vrlo važan dan, Dan mimoza. 16. dan, Hrvatski dan mimoza, Nacionalni dan borbe protiv raka vrata maternice, a u isto vrijeme se nalazimo u 17. Europskom tjednu borbe protiv raka vrata maternice. Mi zapravo u toj našoj javno zdravstvenoj akciji upozoravamo žene na potrebu preventivnog pregleda, na potrebu papa testa, da bi se rak vrata maternice što ranije otkrio i tu bi značajno se smanjio broj umrlih žena, možda i do 80%. Rak vrata maternice, kažu, veliki je javnozdravstveni problem za kojeg postoji rješenje, ali nažalost situacija još uvijek nije dobra. Inače, od raka vrata maternice u Europi godišnje oboli 60.000 žena, oko 30.000 umre. U Hrvatskoj je to oko 300 oboljelih i više od 100 umrlih, tako da svaki život koji spasimo ovom akcijom, ovim upozorenjima je značajan. Konkretno u Osječko-baranjskoj županiji na ovom problemu intenzivno se radi već dva desetljeća i prije COVID-a smo doista brali plodove predanoga rada. Svi mi koji se bavimo preventivom, naši primarni ginekolozi, velika svijest naših sugrađanki je bila. Tako da smo tamo negdje od 2005. godine, kada smo bili u samome vrhu i po poboljevanju i po smrtnosti u Hrvatskoj, mi pali na jedan prosjek Hrvatske, pa i ispod prosjeka Hrvatske što se tiče poboljevanja, ali još uvijek imamo situaciju da iz godine u godinu nama umre nekad 2, 3, nekad 9, nekad u zadnjih desetljeće, pa i do 12 žena, kao što je to bilo 2020. godine ili 2021. godine kada imamo 9 smrtnih slučajeva. Što je poražavajuće, jer od raka vrata maternice, s obzirom da se redovitim ginekološkim pregledom na vrijeme može otkriti, ne bi trebala umrijeti niti jedna žena. Ovo je dan kada mi šaljemo poruke našim sugrađankama, našim susjedama, našim najbližima da je prevencija rezultat svega. Koliko budemo aktivni na tom planu, koliko žene budu savjesne i shvatile da je preventivni pregled nešto s čime moraju živjeti cijeli život. Od najranije mladosti kada ulaze u spolne odnose pa do kasne poznije dobi, to mora biti njima jednostavno u njihovoj svijesti nešto što se mora, što im štiti zdravlje, što im daje kvalitetu života. Drago mi je da su naša ekipa iz Lige za borbu protiv raka ustrajni u toj priči, da čak i ovako, možda na najboljim vremenskim uvjetima, su tu i informiraju građane i o opasnostima raka vrata maternice, ali i o načinima kako to prevenirati i koliko u stvari moramo misliti na svoje zdravlje. I evo, kada god možemo da dajmo im potporu u njihovim nastojanjima da nas sve nekako drže uvijek informiranima i obaviještenima. Jedan od načina prevencije je i cijepljenje djevojčica i dječaka protiv HPV-a u 8. razredu osnovne škole, jer rak vrata maternice u 99,7% slučajeva uzrokovan je kroničnom neliječenom infekcijom humanim papilomavirusom. Dakle, doskočiti možemo raku vrata maternice i već bi bilo i pošteno u 21. stoljeću da doista se približimo onim svjetskim zemljama za koje neke, kao što Australija i Novi Zeland, koje tvrde da do 2030. godine, a to je još malo, ta bolest kod njih će nestati. Inače, cvijet mimoza izabran je kao simbol borbe protiv raka vrata maternice, jer mimoza u mnogim kulturama simbolizira ženu. A činjenica da cvijeta u hladnim uvjetima pokazuje snagu i otpornost koju bi svaka žena trebala imati kada je u pitanju njezino zdravlje.